Dobar dan. Ovu lekciju su pripremile Tatjana Zemić i Mirjana Dabac. Rješavat ćemo zadatke iz državne mature. Pripremite olovku, papir i nacrtajte tablicu. Tijekom lekcije pokušajte odgovoriti na pitanje prije nego što vam dam točan odgovor. Krenimo s hidrostatikom. Tlak je omjer sile i površine na koju ta sila djeluje pod pravim kutem. Tlak u tekućini je jednak zbroju tlaka na površini tekućine i umnoška gustoće tekućine, ubrzanja sile teže i dubine H. Uzgon na neko tijelo koje je uronjeno u fluid je jednako umnošku gustoće fluida, ubrzanja sile teže koji iznosi 10 metara po sekundi na kvadrat i volumena uronjenog dijela tijela. Ponovimo i hidrodinamiku. U izrazu za protok fluida moramo pripaziti da je veliko V obujam fluida, a malo V brzina protjecanja kroz neki presjek S. Delta T predstavlja vremenski interval. Za stacionarno strujanje idealnog fluida vrijedi jednadžba kontinuiteta, gdje je V1 brzina fluida kroz presjek S1, a V2 brzina fluida kroz presjek S2. Za stacionarno strujanje idealnog fluida kroz horizontalnu cijev vrijedi Bernoullijeva jednadžba. Zbroj statičkog i dinamičkog tlaka u bilo kojem dijelu cijevi ima jednaku vrijednost. Primjer 1. Sa jesenskog roka državne mature 2019. godine provjerava znanje i vještine. Nastavnik je u razred donio dva balona jednakih volumena, jedan napunjen helijem, a drugi napunjen zrakom. Koja od navedenih tvrdnja vrijedi za iznos sile uzgona na pojedini balon? Odgovorite. Kako je sila uzgona orijentirana? U što su uronjeni ovi baloni? Napišite izraz za silu uzgona. Sila uzgona je suprotne orijentacije od težine tijela. Nastaje zbog djelovanja hidrostatičkog tlaka na uronjeno tijelo u fluid, u ovom slučaju zrak. Točan odgovor je pod C. Iznos sile uzgona jednak je na oba balona jer imaju jednake volumene. Primjer 2. Sa ljetnog roka državne mature 2018. godine. Konceptualni i numerički zadatak. Kroz uži dio horizontalno položene cijevi, polumjera 1 cm, teče voda brzinom 2 m po sekundi pri statičkom tlaku od 2 puta 10 na 5 paskala. Koliki je statički tlak u širem dijelu te cijevi, polumjera 1,73. Gustoća vode je 1000 kg po metru kubnom. Kakva će biti brzina u širem dijelu cijevi? Hoće li statički tlak u širem dijelu cijevi biti veći ili manji nego u užem dijelu cijevi? Zapišimo podatke. Iz jednadžbe kontinuiteta izračunamo da je brzina manja nego u užem dijelu cijevi i iznosi 0,67 metara po sekundi. Iz Bernoullijeve jednadžbe možemo zaključiti da će statički tlak biti veći u širem dijelu cijevi. Kada uvrstimo podatke, statički tlak u širem dijelu cijevi je 201.800 paskala. Primijenimo model čestične građe tvari. Ponovimo izraze za linearno i volumno termičko rastezanje. Prisjetimo se da je koeficijent volumnog rastezanja 3 puta koeficijent linearnog rastezanja i da su L0 i V0 duljina i volumen tijela pri 0 stupnjeva Celzijevih. Toplina koju tijelo primi zagrijavanjem ili preda hlađenjem je jednaka umnošku mase tog tijela, specifičnog toplinskog kapaciteta materijala i promjene temperature. Prisjetimo se izraza za toplinu potrebnu da se tijelo mase M rastali, P
pri čemu je lambda specifična toplina taljenja. Za isparavanje vrijedi sličan izraz, pri čemu je R specifična toplina isparavanja. Temperaturu izraženu u kelvinima dobijemo tako da temperaturu u stupnjevima Celzijevim zbrojimo sa 273,15. Primjer 3. Koji graf prikazuje produljenje metalne žice ovisno o promjeni temperature delta T? Odgovorite. Napišite izraz za linearno toplinsko širenje. Kada taj izraz malo drugačije zapišemo, pomnožimo zagradu i prebacimo L0 s druge strane, dobijemo da je produljenje metalne žice delta L razmjerno sa promjenom temperature. Točan odgovor je pod A, pravac. Primjer 4. Voda početne temperature 26 stupnjeva Celzijevih i mase 1 kg zagrijavana je dovođenjem 62.850 džula topline. Kolika je konačna temperatura vode nakon zagrijavanja? Specifični toplinski kapacitet vode iznosi 4190 džula po kilogram kelvinu. Zanemarite gubitke energije u okolinu. Napišimo podatke iz zadatka. Prisjetimo se izraza za toplinu. Iz izraza za toplinu možemo izračunati promjenu temperature. Promjena temperature iznosi 15 kelvina, odnosno 15 stupnjeva Celzijevih. Je li promjena temperature u kelvinima jednaka promjeni temperature u stupnjevima Celzijevim? Konačna temperatura vode nakon zagrijavanja iznosi 41 stupanj Celzijus. Primjer 5. Na slici je prikazan fazni dijagram koji opisuje promjene agregacijskih stanja vode kada je se stalno dovodi neka količina topline. Početna temperatura leda je minus 10 stupnjeva Celzijevih. Kolika je temperatura T u točki C? Odgovorite. Pretpostavlja se da se zagrijavanje događa pri stalnom normalnom tlaku. Primanjem topline led se zagrijava, mijenja agregatno stanje, iz čvrstog prijeđe u tekuće, pa iz tekućeg prijeđe u plinovito. Temperatura se ne mijenja dok se mijenja agregatno stanje. Točan odgovor je pod C. U točki C temperatura iznosi 100 stupnjeva Celzijevih. Prisjetimo se zakona idealnog plina i molekulsko-kinetičkog modela plina. Tlak plina P, volumen V i temperatura T povezani su plinskom jednadžbom. N je količina tvari, a R je plinska konstanta. Prisjetimo se Gay-Lussacovog, Boyle-Mariottovog i Charlesovog zakona. Jedinica za količinu tvari N je mol. 1 mol je količina tvari koji sadrži Avogadrov broj čestica. Ako je M molna masa plina, a M masa plina, količina tvari je jednaka ovome izrazu. Primjer 6. U zatvorenoj posudi idealni plin mase M pri tlaku P i temperaturi T. Što će se dogoditi s tlakom plina ako se pri stalnoj temperaturi smanji početna masa plina? Odgovorite, hoće li se tlak smanjiti, povećati ili će ostati isti? Napišite jednadžbu plina. Količina tvari je jednaka omjeru mase i molne mase. Pri stalnoj temperaturi i volumenu, jer je zatvorena posuda, tlak je razmjeran sa masom. Ako se smanji početna masa plina, tlak će se također smanjiti. Točan odgovor je pod A. Primjer 7. U posudi volumena 10 cm kubnih nalazi se idealni plin pri tlaku
1000 paskala i temperaturi 0 stupnjeva Celzijevih. Koliki je broj molekula plina u posudi? Ispišimo podatke, temperaturu ćemo pretvoriti u kelvine, a volumen u metre kubne. Iz plinske jednadžbe, kako ćemo izračunati broj molekula? Količina tvari je jednaka broj molekula kroz Avogadrov broj. Broj molekula plina u posudi iznosi 2,7 puta 10 na 18. Primjer 8. Na slici je prikazan VT graf za određenu količinu idealnog plina. Koji PT graf odgovara prikazanom VT grafu? Odgovorite, što mislite? Za određenu količinu idealnog plina, volumen je razmjeran temperaturi kada je tlak stalan. Točan odgovor je pod D. Prisjetimo se termodinamičkih procesa i sustava. Prvi zakon termodinamike kaže da je promjena unutarnje energije jednaka razlici topline i obavljenog rada. Rad plina pri izobarnoj promjeni stanja plina je jednak umnošku stalnog tlaka i promjene volumena. U izrazu za korisnost idealnog toplinskog stroja, Q1 je toplina dovedena spremniku više temperature, T1, a Q2 toplina predana spremniku niže temperature, T2. Srednju kinetičku energiju čestice plina računamo kao 3 polovine Boltzmannova konstanta puta temperatura. Primjer 9. Koji izraz opisuje unutarnju energiju idealnog plina? Odgovorite. Napišimo nekoliko izraza za unutarnju energiju idealnog plina. Od ovih ponuđenih, točan odgovor je pod A. 3 polovine NKBT. Primjer 10. Na plinu je obavljen rad od 1700 džula. Pritom je plin okolini predao 600 džula topline. Što se dogodilo s unutarnjom energijom plina? Odgovorite. Je li se povećala ili smanjila? Za koliko? Prisjetite se prvog zakona termodinamike. Zapišimo podatke iz zadatka. Standardna definicija predznaka topline i rada je da rad ima negativan predznak kad se rad obavlja na sustavu, a toplina ima negativan predznak kad sustav gubi toplinu. Kada uvrstimo te iznose u prvi zakon termodinamike, dobijemo da se unutarnja energija plina povećala za 1100 džula. Ponovimo standardne definicije predznaka. Već smo spomenuli za rad i toplinu. Kada se plinu povećava temperatura, promjena unutarnje energije je veća od nula. Kada se plinu smanjuje temperatura, promjena unutarnje energije je manja od nule. Pri izoternoj promjeni stanja plina, promjena unutarnje energije je jednaka nuli. A pri izohornoj promjeni stanja plina, rad je jednak nuli zato što se volumen ne mijenja. Kada nema izmjene topline s okolinom, riječ je o adiabatskoj promjeni stanja plina. Primjer 11. Na slici je prikazan kružni proces idealnog plina. Koliki rad obavi plin u procesu A, B, C, D, E, A? Odgovorite. Hoće li rad biti pozitivan ili negativan? Što mislite? Inače, rad u kružnom procesu je pozitivan ako se u PV grafu stanje plina mijenja u smjeru gibanja kazaljke na satu. Mijenja li se pak u smjeru suprotnom smjeru gibanja kazaljke na satu,
rad će biti negativan. U našem slučaju, rad je pozitivan, pa možemo eliminirati odgovore A i B. Iznos rada računamo na nekoliko načina, možda je najlakše računanjem površine unutar kružnog procesa. Točan odgovor je pod C, 9 PV. Primjer 12. Temperatura toplijeg spremnika toplinskog stroja je 1,5 puta veća od temperature njegova hladnijeg spremnika. Kolika je korisnost tog toplinskog stroja? Pokušajte izračunati. Napišimo podatke. U izraz za korisnost uvrstimo da je temperatura toplijeg spremnika 1,5 puta veća od temperature hladnijeg spremnika. Korisnost iznosi 0,333 ili zapisano u postocima 33,3%. Ponovimo elektrostatiku. Kulonov zakon kaže da je električna sila između dva naboja razmjerna umnošku tih naboja, a obrnuto razmjerna kvadratu njihove međusobne udaljenosti. ER je relativna dielektrična konstanta sredstva, a E0 je dielektrična konstanta vakuma. Primjer 13. Naboj metalne kugle iznosi minus 8 puta 10 na minus 19 kulona. Koja je od navedenih tvrdnja točna? Odgovorite. Prisjetimo se da ukupni električni naboj svakog nabijenog tijela je cjelobrojni višekratnik elementarnog električnog naboja. Elementarni električni naboj iznosi 1,6 puta 10 na minus 19 kulona. Proton ima pozitivni elementarni električni naboj, a elektron negativni elementarni električni naboj. Metalna kugla, zbog ovog predznaka, ima više elektrona. Kada podijelimo iznos sa elementarnim električnim nabojem, dobijemo da je točan odgovor pod A. Metalna kugla ima 5 elektrona više nego protona. Primjer 14. 4 jednaka točkasta naboja nalaze se u vrhovima kvadrata stranice A. Sila između dvaju susjednih naboja jest F. Kolika je ukupna sila na pojedini naboj? Ucrtajte sile na jedan naboj. U pitanju su jednaki naboji, pa djeluje odvojna sila između svih naboja. Sile F između susjednih naboja su pod pravim kutom. Ukupna sila je vektorski zbroj tih sila. Njezin vektor se nalazi na dijagonali kvadrata, a iznos dobijemo Pitagorinim poučkom. Djeluje sila između nasuprotnih naboja, udaljenih za dijagonalu. Dijagonala se računa kao a korijena iz 2. Rezultantna sila je zbroj ovih sila i iznosi 1,91F. Točan odgovor je pod B. Ponovimo izraze za električno polje, potencijal točkastog naboja, potencijalnu energiju i napon. Kapacitet kondenzatora je omjer naboja pohranjenog u kondenzatoru i napona na kondenzatoru, a kapacitet pločastog kondenzatora je razmjeran površini ploča, a obrnuto razmjeran razmaku među pločama. Prisjetimo se izraza električnog polja unutar pločastog kondenzatora i energije električnog polja kondenzatora. Primjer 15. Između ploča kondenzatora s razmakom D nalazi se zrak. Koja od navedenih tvrdnja je točna? Ako se između tih ploča stavi dielektrik električne permitivnosti ER. Pročitajte tvrdnje
I razmislite. Zapišimo izraz za kapacitet počasnog kondenzatora. Kada ga povežemo sa izrazom za napon, dobijemo točan odgovor pod A. Ako između ploča stavimo dielektrik električne permitivnosti ER, smanjit će se napon između ploča kondenzatora. Primjer 16. Na slici su prikazane ekvipotencijalne linije električnog polja negativnog naboja. Probni naboj Q premješta se između dviju prikazanih točaka A, B, C i D. Koja od navedenih jednakosti vrijedi za odnos iznosa obavljenih radova pri premještanju probnog naboja? Odgovorite. Rad obavljen pri pomicanju tijela u gravitacijskom polju jednak je razlici potencijalne energije bez obzira kojim se putem tijelo gibalo. Tako isto će rad pri pomicanju električnog naboja biti jednak promjeni električne potencijalne energije. Točan odgovor je pod A. Primjer 17. Ploče kondenzatora međusobno su udaljene 2 cm. Priključene su na napon 2000 V. Između ploča kondenzatora je homogeno električno polje usmjereno vertikalno prema dolje. U tom polju lebdi kapljica ulja mase 3 mg. Koliki je njezin naboj? Zapišimo podatke iz zadatka. Prisjetimo se izraza za električno polje. Kombinacijom tih izraza doći ćemo do rješenja i izračunati naboj kapljice u homogenom električnom polju. Naboj kapljice iznosi 3 puta 10 na minus 13 kulona. Ostala nam je još elektrodinamika. Ponovimo izraze za električnu struju, električni otpor vodiča, Ohmov zakon i snagu stalne električne struje. Nemojmo zaboraviti da je zbroj svih napona jednak ukupnom elektromotornom naponu, a zbroj svih struja koje ulaze u čvor je jednak zbroju svih struja koje izlaze iz čvora. Primjer 18. Na slici je prikazana shema strujnog kruga s trima otpornicima, jednakih otpora R i izvorom istosmjerne struje. Ampermetar A i voltmetar V mjere struju i napon prije uključivanja prekidača P. Kakve će vrijednosti struje i napona mjeriti ampermetar i voltmetar kad se prekidač P uključi? Odgovorite. Točan odgovor je pod A. Manju struju i manji napon. Primjer 19. Bakrena žica otpora R oblika cilindra ima poprečni presjek S i duljinu L. Koliki je otpor druge bakrene žice jednakog volumena i duljine 2L? Odgovorite. Prisjetite se izraza za otpor vodiča. Volumen cilindra je jednak površina poprečnog presjeka puta duljina. Kada uvrstimo izraz za volumen, dobijemo da je otpor druge bakrene žice jednakog volumena, ali dvostruko veće duljine, 4 puta veći. Točan odgovor je pod D. Primjer 20. Na bateriju elektromotornog napona 4,5 V priključimo žaruljicu. Koliki je unutarnji otpor baterije ako je pri struji 500 mA napon na žaruljici 4,1 V? Zapišemo podatke.
Prisjetimo se formule gdje je I električna struja, E elektromotorni napon, to jest napon neopterećenog izvora, R je vanjski otpor, a RU je unutarnji otpor. Raspišemo formulu. I R je onaj napon koji mjerimo u strujnom krugu kad je R prikopčan. I RU je napon unutar izvora. Rješenje ovog zadatka je unutarnji otpor baterije iznosi 0,8 ohma. Hvala na pozornosti. Riješite kviz preko navedene poveznice. Lijep pozdrav svima!